si entri e godi nudana, ne prestano placa ne velika mi mana, tako barem kažu mama i tata, u tu su priču uvjerili brata. Nikome dan spavati noćima, oni samo umorno kolutaju očima. Topli poljubac za laku noć daju, dan se u trenu približi kraju. Dobri moj ujak Stipa stalno me za obraze štipa. Ponese uvijek ukusne čokolade, dok se mama i tata u pranje suđa klade. Čije ću ime prije izgovoriti i time ih s nogu oboriti. Moj divni svijet je zauvijek ću ostati dijete. Sam krenula u školu i potpuno izgubila kontrolu. Jako mi teško padaju vikendi, išla bih u školu svaki dan, ona mi dođe čak i u san. Jedina gnjavaža mi je ova torba, s njom me svaki dan čeka borba. U razredu me dočekaju ostali đaci, ove godine u graničaru bit ćemo prvaci. Najviše se veselim svojoj učiteljici Jani, život bez njih bio bi u banani. Djeco, zapamtite, jako je važna škola, samo s njom možemo do najvišeg postolja. Neobični moj svijete, zauvijek želim postati dijete. Ne mogu vjerovat, skroz sam poludio, jučer sam skoro glavu izgubio. Za svetog Nikolu poželio sam mobitel Sony, a dočekali su me neki kineski bomboni. Zamislite, jučer sam ugledao jednu bubuljicu, brzinom u nje nazvao doktora Vujicu. Doktore, hitna operacija, vrlo opasna je situacija. Za operaciju pripremite sve u fasciklu, stižem kad napumpam gume na biciklu. Više moram u tu školu, nikako da pogodim tu tombolu. Kad kupim najbolje peraje, pa biciklom pobjegnem na Havaje. Kad malo bolje razmislim, ne objašnjuju moj svijete, možda sam ipak trebao ostati dijete. Pogledajte me, mlad, zgodan, perspektivan, fizički vrlo aktivan. Moje dame, stanite u red, kad me vidite, nastat će nered. O ženitbi ne želim razgovarati, nemojte me na to slučajno nagovarati. Nosim talijanske cvike i u poslu hvatam novčane prilike, jer za neuspjeh nema izlike. Ma znate šta, kad se malo prisjetim, sve češće primijetim, da jedino što želim, moj naporni svijete, barem na tren ponovno postati dijete. Život proleti i starost me mudro posjeti. Iako sam stara baka, priznaću vam i dalje se bojim mraka. Najdraži moji unuci često mi poklone zanimljive darke, a ja njima zahvalim pomoću njemačke marke. Mlado sam preživjela, svašta doživjela. Letjela balonom, utrkivala sa slonom, pucala iz puške, skakala sa kruške, vozila zrakoplov i putovala kroz vremeplov. Ali samo da mi je na sekundu, moj divni svijete, ponovno postavljala.